Čelnica predsjedništva BiH iz entiteta Republika Srpska Željka Cvijanović kaže kako na prethodnoj sjednici nisu usvojeni zaključci o napadima entiteta RS na ustavni poredak BiH koji je predložio njezin kolega Denis Bečirović. U medijima su se, kaže, raširile spekulacije. Ističe da će predsjedništvo ponovno glasovati o zaključcima. Ako bude preglasana, Cvijanović poručuje kako će uložiti veto i o njima će se potom izjasniti entitetska skupština RS-a. Govorila je o pismu koje je uputila, kako kaže, i diplomatskim i izravnim putem glavnom tajniku UN-a Antonio Guterešu i zatražila rezoluciju Vijeća sigurnosti o imenovanju Kristijana Šmita za visokog predstavnika u BiH. Ističe kako je Guterešov odgovor objavljen u medijima, a nije stigao u njezin kabinet, te da iz odgovora nije jasno postoji li takva rezolucija, jer za ostale visoke predstavnike njezini su suradnici našli ili rezolucije ili obavijesti o imenovanju. Što ste vi donosili rezolucije, ljudi, na Savjetu bezbjednosti? Što vi tamo svaki pola godine obavljate raspravu? Vi tražite da vam ljudi podnesu izvještaje. Imate lokalne nas, dakle domaće političare, zavisno od svoje pozicije, koje tamo mogu... Vi ni za što niste zaduženi, jel tako, kad vam ja pišem, a kad vam ne pišem, onda ste za sve zaduženi. Kao nije to naš posao. Što ste se bavili? Što ste zabavljali javnost ovdje, što ste sebe maltretirali, što ste sebe oduzeli vrijeme? Onolike rezolucije donijelo imenovanje, a kao ne treba. Dakle, u pitanju jeste velika manipulacija. Više detalja iz Banja Luke donosi kolegica Ljiljana Smiljanić. Članica predsjedništva Bosne i Hercegovine iz Republike Srpske Željka Cvijanović kaže da je Ministarstvo inostranih poslova Bosne i Hercegovine opstruiše i da je cijela priča o pismu koja je poslala generalnom sekretaru Ujedinjenih nacija dokaz tih njenih tvrdnji. Traži istragu u tom ministarstvu jer, kako kaže, odgovor generalnog sekretara Ujedinjenih nacija je osvanuo u medijima, a nije stigao još u njen kabinet. Također ističe da je više verzija tog odgovora u medijima i, kako kaže, jedna od verzija na engleskom je falsifikovana i zbog toga upravo insistira da bude provedena detaljna istraga. O svemu je razgovarala i sa ministrom inostranih poslova Bosne i Hercegovine Elmedinom Konakovićem, ali je on uvjeravao, kako kaže, da opstrukcija nema i da sve misije jednako postupaju prema svim članovima predsjedništva. Podsjeća da je pismo poslala generalnom sekretaru Ujedinjenih nacija kako bi dobila rezoluciju Savjeta bezbjednosti Ujedinjenih nacija prema kojoj je Kristijan Šmit visoki predstavnik u Bosni i Hercegovini. Naime, vlasti u Republici Srpskoj već 2 godine Kristijana Šmita ne priznaju za visokog predstavnika i kažu da ne postoji rezolucija Savjeta bezbjednosti Ujedinjenih nacija prema kojoj su sve članice te institucije dale saglasnost za njegovo imenovanje. U odgovoru generalnog sekretara UN-a, kako kaže Cvijanović, nije jasno da li postoji takav dokument ili ne. Pominje se samo da je nadležno tijelo Savjet za provođenje mira, a vlasti u Republici Srpskoj ni tu instituciju ne priznaju kao organ koji može da donosi takve odluke s obzirom na to da, kako kažu, Dejtonskim mirovnim sporazumom nije predviđeno postojanje Savjeta za implementaciju mira. Zbog svega toga najavila je da će ponovo da se obrati Ujedinjenim nacijama i da traži dodatne informacije.